Dobro vam večer u Otvorenom. Što donosi gospodarska 2020. godina? Kako će trgovinski ratovi, Brexit i klimatske promjene utjecati na svjetske ekonomske trendove? Hoće li doći do nove globalne recesije i je li Hrvatska spremna za takav scenarij? Jesu li realne procjene da će Hrvatska i iduće godine ostvariti gospodarski rast od oko 3% u okruženju koje usporava? Naši gosti večeras. Sandra Švaljek, zamjenica guvernera HNB-a. Dobro večer. Zvonimir Savić, savjetnik predsjednika vlade za ekonomska pitanja. Dobro večer. U Splitu je s nama Branko Grčić, SDP. Dobro večer. Darinko Bago, predsjednik uprave Končar elektroindustrije DD. Dobro večer. Velimir Šonje, ekonomski analitičar. Dobro večer. O pitanjima o kojima večeras razgovaramo bilo je riječi na stručnom skupu, a razmišljanja je zaokružila Maja Kubik. Što Hrvatsku, ali i svijet, čeka u 2020. Na to su pitanje pokušali odgovoriti predstavnici vlade, gospodarstva i diplomatskog zbora na konferenciji organiziranoj u povodu prvog izdanja časopisa The Economist na hrvatskom jeziku. Premijer Plenković očekuje da će se Hrvatska znati prilagoditi međunarodnim gospodarskim okolnostima. Želimo nastaviti upravo ovo što je naša vlada učinila u proteklim godinama, to je zdravi rast, rast plaća, rast mirovina, rast zaposlenosti, investicijski kreditni rejting, smanjenje javnog duga, pripreme za Schengen, pripreme za eurozonu i kvalitetni život svih naših ljudi. Šef gospodarske komore smatra da moramo nastaviti s dubinskim reformama. Pred nama je još uvijek dug put. Na duge staze treba nam promjena i mentalnog sklopa. Moramo se okrenuti globalnom tržištu, jer poslujući samo u nacionalnim okvirima, dakle u Hrvatskoj, ne možemo biti konkurentni i održivi. Jedna od zvijezda skupa bio je Joe Johnson, brat Borisa Johnsona, koji se u vezi sa skorim hrvatskim predsjedanjem Vijećem Europske unije i našalio. Postoji velika mogućnost da će Ujedinjeno Kraljevstvo napustiti Europsku uniju ovdje u Zagrebu. Pritom mislim da nema boljeg mjesta za to, jer sam primijetio da u vašem gradu postoji muzej prekinutih veza. Kako prikladno. Izazova u sljedećoj godini neće nedostajati. Uz Brexit tu su i sigurnosna pitanja, trgovinski ratovi, klimatske promjene pogotovo. Dugoročno, ljudska će vrsta izgubiti ako ne definiramo ili redefiniramo naš odnos prema klimi. I ne govorimo danas ili sutra, nego o jučer. Još jedan od izazova, moguća recesija. Pitanje je to koje se na konferenciji nije izbjeglo. Očekivanja na globalnom planu optimističnija su nego što su bila prije nekoliko mjeseci. Vjerojatno će naše projekcije biti blizu 3% rasta koji smo imali i ove godine. Mislim da smo sada još sposobniji i učinkovitiji u apsorpciji europskih sredstava koji će biti zamašnjak i investicija i gospodarskog rasta, tako da ja očekujem tu stabilnu situaciju. Ipak, rizici postoje. Praktički u ovom trenutku prevladavaju politički rizici, ne ekonomski rizici, a ti politički rizici su prvenstveno povezani sa trgovinskim odnosima. Trgovinskim odnosima između Sjedinjenih Američkih Država i Kine, koji negativno utiču na trgovinu i investicije. Mogućnosti koja je donekle bila i najavljivana za oštravanje trgovinskih odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Europske unije, kao i Brexit. Globalna zbivanja neće zaobići ni energetski sektor, no u JANAF-u su optimistični. Cijene energenata ne bi trebale rasti. Da ne bi trebalo dolaziti do nekih velikih skokova cijena, naravno da to nikad ne može sa sigurnošću reći, jer to će sve zavisiti o geostrateškim odnosima velikih sila, što će se događati na Bliskom istoku, što će se događati sa Rusijom, ali prema nekim projekcijama trebalo bi imati jednu stabilnu situaciju u 2020. godini. Većina domaćih gospodarstvenika nema dvojbe. Na dolazeće godine za Hrvatsku će biti mnogo uspješnije ako se od ekonomije, sunca i mora okrenemo reformi javnog sektora te znanju i inovacijama.
Jesu li se popravili uvjeti poslovanja u Hrvatskoj u 2019. To je pitanje našoj Facebook stranici HRT Otvoreno. Komentirajte, možda upravo vaš komentar objavimo večeras u emisiji. Gospođo Švaljek, gospodo, dobro vam večer i dobrodošli u Otvoreno još jednom. Gospodine Šonje, možda da krenemo od neke globalne slike i globalnog tržišta. Jasno, trgovinski odnosi i napeti trgovinski ratovi između SAD-a i Kine su oni ključni elementi koji itekako utječu na kretanje na globalnom tržištu. Pa još onda ubacimo u tu jednadžbu predsjedničke izbore u Sjedinjenim Američkim Državama i očekivani slabi rast BDP-a, što sve to skupa donosi na globalnom tržištu. Svi očekuju usporavanje, dakle ne govorimo o recesiji, već govorimo o usporavanju, ali treba naglasiti da je usporavanje koje se očekuje za sljedeću godinu, rast svjetskog BDP-a oko 3%, najmanja stopa rasta od 2009. godine. Dakle, to ilustrira o kakvom se usporavanju radi. Osim trgovačkog rata koji ste spomenuli, treba reći da smo u uvjetima industrijske recesije koja posebno pogađa Europu zbog Njemačke i visokog udjela industrije u Njemačkoj. Autoindustrija se nalazi u jednom velikom restrukturiranju koje nije samo posljedica trgovačkih ratova, već je i posljedica velikih tehnoloških promjena, smanjenja emisijskih plinova, bilo je riječi i o globalnom zagrijavanju i klimi, i naravno prelasku na struju kao jedno od glavnih pogonskih goriva budućnosti u pogledu prijevoza. Dakle, ta dva faktora plus još malo, ajmo reći, nekakav začin Brexita i neizvjesnosti oko Brexita, ta tri faktora generiraju to usporavanje o kojem je riječ. Na globalnoj razini šire, Kina usporava, ekonomija koja je nekad nosila 9 do 10% stopu rasta, sada pada ispod 6, što je za nas jako mnogo. Međutim, za njihove okvire je to vrlo spori rast, najniži od 90. godina na ovamo. I zapravo možemo reći da dobivamo jednu sliku, dakle da ponovim, ne recesija, ali značajno usporavanje na globalnoj razini koje se posebno u Europi reflektira zbog Brexita i zbog industrijske recesije u Njemačkoj. Na koji način očekujete da će se reflektirati taj usporeni rast? Prvenstveno se reflektira za sada kroz usporavanje industrijske proizvodnje. Dakle, to je to, a onda i svi oni koji proizvode inpute za industriju, dakle iz srednja i istočna Europa i mi, naši vanjski to su naši najvažniji vanjsko-trgovački partneri, imaju na neki način u drugom ili trećem krugu određene reperkusije na smanjene narudžbe. To se, o čemu će vjerujem gospodin Bago više govoriti, jednim dijelom već osjeća i u izvoznom sektoru. Ono što je dobro je da se osobna potrošnja i uslužni sektor čak i u Njemačkoj još uvijek relativno dobro drže i tržište rada je još uvijek u jednom, ajmo reći, pozitivnom ozračju. Tako da neka nada je da ako ne bude seljenja krize, odnosno značajnog usporavanja iz industrije na uslužni sektor, onda bi se i Europa mogla već negdje u drugoj polovici sljedeće godine polako ubrzavati i kretati prema gore, ali ja mislim da je to jedna dosta optimistična interpretacija. Gospodin Saviću, evo pitanje za vas. Europsko gospodarstvo, kao što znamo, raste 7 godina za redom, međutim činjenica da također taj rast usporava. Prognoze su pomalo revidirane za 2020. 1,6% rasta na razini Europske unije se predviđao na ljeto. Sada je to ipak smanjeno na 1,4, dakle 0,2% na boda manje. Što se krije za ta 0,2% na boda manje? Koliko su oni velike? Pa to su biti samo korekcije. Dakle, ovoga, točno je što se tiče, mogu se nadovezati na Velimira što je rekao. U stvari, mi smo sada u nekakvoj fazi, pa i globalno, pa i na razini Europe, relativno niskih stopa gospodarskog rasta. Očekuje se da stopa gospodarstva, rasta gospodarstva na razini svijeta bude 3 do 3,5% iduće godine. To je još uvijek najniže u zadnjih 10 godina. Ono kad govorimo na razini Europe, postoji nekakav mala razlika između uvjetno rečeno istočnog dijela i ovoga središnjega i zapadnog, jer ovaj nekako gospodarski rast i na razini svijeta se vide pojedini dijelovi koji bilježe različite stope gospodarskog rasta. Ono što je za Europu bitno naglasiti, ako pogledate očekivane stope gospodarskog rasta svake pojedine zemlje, točno je da se ne očekuje recesija niti u jednoj od njih. Međutim, na razini Europske unije, kad sva gospodarstva pogledate, stope rasta su relativno niske. Dakle, imate samo 3 države koje imaju očekivanu stopu gospodarskog rasta između 3 i 4% i samo jednu koja je preko 4%. Ono što je za Hrvatsku dobro, naša očekivana i trenutna stopa gospodarskog rasta je blizu 3, malo ispod 3, blizu 3%. Dobro u tome što je ta stopa veća od prosječne stopa rasta gospodarstva Europe koji ste rekli. Drugim riječima, Hrvatska ipak nekako ubrzanije se približava prosječnoj razini razvijenosti Europske unije. Dakle,
Međutim, globalno možemo govoriti da su te stope još uvijek relativno niske i što se tiče nekog očekivanja, još uvijek je relativno nisko. I područje eurozone, i to je dobrim dijelom opterećeno onim što je malo prije spomenuto, nekim globalnim okruženjem, globalnim očekivanjima. Dakle, imamo i usporavanje rasta američkog gospodarstva, usporavanje rasta kineskog gospodarstva, dakle velika izvozna tržišta za Europu, plus ovi trgovinski ratovi koje možemo reći, pitali ste kako će utjecaj imati i očekivani predsjednički izbori u Americi. Po riječima američkog predsjednika ne očekuje se nikakvo pretjerano veliko smirivanje situacije na razini SAD i Kina, što bi značilo da u nekakvom kraćem srednjoročnijem razdoblju još uvijek očekujemo te negativne utjecaje. Drugim riječima, to djeluje i na izvoz Europske unije prema Kini i prema Americi. Procjena je da na globalnoj razini da je ove godine ukupan rast robne razmjene na svjetskoj razini samo preko 1% i procjenjuje se da od potencijalnog rasta čak 3/4 je uskraćeno ili smanjeno upravo zbog ovih trgovinskih ratova. Naravno, se to polako i preljeva i na njemačko gospodarstvo koje ima problema s autoindustrijom, proizvodnjom, industrijskom proizvodnjom. Imamo neke druge države koji su pod rizikom sankcija, odnosno dodatnih carina od strane SAD-a. To su Francuska, može bitno i Austrija. Sve se to polako preljeva i na nas. Dakle, ipak nekakav taj val negativnog utjecaja dolazi do nas. Ali unatoč tome, mi imamo za sada relativno stabilne stope gospodarskog rasta, otprilike 3%. I ono što je dobro, mi smo konačno se vratili, odnosno iz one razine koja je bila pred krizna, naše gospodarstvo ipak došlo na razine nekih stabilnih i zdravih stopa gospodarskog rasta. Spominjete, vi automobilsku industriju spomenuo gospodin Šonje. Gospodine Bago, evo jedna zanimljiva informacija. Baš danas Europska komisija je odobrila subvenciju 3,2 milijardi eura 7 zemalja članica Europske unije za jedan konzorcij od 17 tvrtki koji se bave proizvodnjom baterija za električne automobile kako bi se smanjila ovisnost o Aziji, naravno, koja je vodeći proizvođač u tom smislu. E sad, s obzirom da znamo kako Europska komisija gleda na subvencije pojedinih država, to smo iskusili na vlastitoj koži, primjerice na brodogradnji, kako biste onda protumačili ovu vijest? Pa prvo, prije nego što komentiram to, ali doću na to, ima nekoliko elemenata koje su se desili u Europi, prije svega Europskoj zajednici, koje su izazvale zapravo, sama je sebi izazvala probleme i poteškoće. Jedan je potez koji su napravili, što je prirodan potez, ali je izazvao poteškoće u energetskom sektoru. Oni su krenuli sa Europe 2020, dakle smanjenje potrošnje energije, a u svim granama, u svim zemljama u svijetu, dakle, pokretači gospodarstva su energetika, automobilska industrija, ICT i u mnogim zemljama i vojna industrija koja imaju razvijenu vojnu industriju. Dakle, što se energetike tiče, u Europi je energetika se zaustavila, dakle, nema rasta jer imamo zapravo smanjenje potrošnje, a ne povećanje potrošnje. Drugi segment je automobilska industrija. Europa je napravila jednu ozbiljnu grešku. Baterije, dakle, oni su zakasnili sa elektroautomobilima jer je sastavni dio svake baterije su rijetke zemlje na Mendeljevoj listi elementi koji su dominantno rezerve tih elemenata su u Kini. Iz strateških razloga i Sjedinjene Američke Države i Europa su zapravo išli za tim da malo zaustave prirodan rast elektroautomobila, pa je to čak išlo i kontra onog projekta Europe 2020, strateški razlozi. Međutim, Kinezi se nisu zaustavili, Kinezi su krenuli. Kinezi danas proizvode 70% elektroautomobila u svijetu i sad su prije svega velike njemačke firme shvatile da im nema budućnosti. I oni na sve moguće načine pokušavaju sad riješiti taj problem i nekako uhvatiti korak sa Kinom. Dakle, to je jedan ozbiljan problem. A što se tiče subvencije, ako se sjećate, nedavno je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država prozvao Europu zapravo kao takvu zbog subvencija koje se kontinuirano daju za zrakoplove, odnosno za europski zrakoplov Airbus, a istovremeno dok toga u Americi nema. I zaprijetio se, mislim da je čak i uveo, carine od 20%. Dakle, Europska zajednica nije imuna na subvencije. Pogledajmo samo šta se radilo sa vjetrom.
stotine milijardi eura je dato za subvencije vjetra. To su davale neke zemlje predvođene Njemačkom da bi promijenile svoju strukturu potrošnje energije, ali istovremeno je to značilo ozbiljno ugrožavanje gospodarstava drugih zemalja, između ostalog i Hrvatske i tako dalje. Treći problem koji se pojavio u Europskoj zajednici je podcijenjena uloga ICT-a i cijela priča, dakle, multinacionalne kompanije na tom području, kad pogledate, vi nemate ni jedne iz Europe. Nekad ste imali od Nokije pa nadalje ogromne kompanije koje su po svijetu bile poznati brendovi. Vi danas imate kompanije Sjedinjenih Američkih Država i Kine. Dakle, tri ozbiljne greške zbog čega će Europa ozbiljno patiti u budućnosti i gospodarski rast. To se sad manifestira na Hrvatsku. Hrvatska je igrom slučaja dio Europske zajednice i mi se uspoređujemo sa njihovim rastom. Međutim, rast Europske zajednice u odnosu na rast drugih zemalja od Brazila, Kine, Indije i tako dalje je daleko, daleko manji. Postavlja se pitanje kako ćemo se mi razvijati, jer mi moramo svoje proizvode plasirati dominantno u tu Europsku zajednicu gdje nema rasta, nema velikog profita, nema novo stvorene vrijednosti, nove koja bi mogla biti atraktivna za nas i tako dalje i tako dalje. Vratit ćemo se konkretno malo kasnije, još naravno na primjer Hrvatske. Gospođo Švaljek, zadržimo se još malo na tom pitanju recesije. Rekao je gospodin Vujčić da ne očekuje, složili su se i sugovornici ovdje u emisiji, u idućoj godini da će biti pojava recesije. E sad, je li to u idućoj godini se malo ogradio, što nam znači samo 365 dana, ako nakon tih 365 dana dolazi ta globalna svjetska recesija o kojoj se već neko vrijeme govori? Pa za sada nema recesije na vidiku. Ono što vidimo je, dakle, usporavanje svjetskog gospodarstva, europskih gospodarstava, vrlo blago usporavanje rasta u Hrvatskoj, ali doista ne dramatično, ali recesije nema na vidiku. Nekako kao da se svim pomalo pribojavamo te recesije, znajući da nakon 7 sitih godina dolazi 7 gladnih godina, takva je pravilnost. Međutim, iako znamo da će recesija jednog dana prije ili kasnije doći, ali za sada je doista nema na vidiku, ima tok jednog laganog usporavanja. No, ono što treba istaknuti je da sami gospodarski pokazatelji nisu tako loši. Međutim, neizvjesnosti su velike, postoje veliki rizici koji prije svega dolaze iz sfere politike, dakle, od trgovinskih ratova, Brexita, dakle, vidimo i populizme u mnogim zemljama koji mogu rezultirati protekcionističkim politikama koje naravno ne idu na ruku niti trgovini, niti nekom globalnom rastu. Tako da to je ono od čega treba trenutačno strahovati. Gospodin Grčić nas čeka u Splitu. Gospodine Grčiću, dobra vam večer još jednom. Rekao je povjerenik za gospodarstvo Europske unije, novi povjerenik, gospodin Paolo Gentiloni, Talijan, da smatra da bi trebalo biti, što se tiče proračunskih pravila, malo fleksibilniji, da bi trebalo dati malo više slobode zemljama članicama nego što je do sada bio slučaj. I francuski predsjednik Emmanuel Macron je nekako na tragu tog nekog sličnog razmišljanja. S druge strane, istovremeno iz Brisela nam stižu poruke da nas čeka potencijalno nesigurno vrijeme i da države trebaju biti razborite sa svojim fiskalnim politikama. E sad, kako onda te dvije neke opcije ujediniti? Mogu li one skupa nekako koegzistirati? Biće jako teško naći mjeru između te dvije stvari. Danas je sasvim opravdano istaknuto da je u svjetskim globalnim okvirima zapravo imamo vrlo izraženu globalnu konkurenciju. Vidimo da postoje ti ekonomski blokovi koji rastu brže od Europe i u tom smislu Europa je u određenom podčinjenom položaju u ovom trenutku. Ono što je druga stvar, a što sam danas čuo da je i guverner Vujčić posebno istaknuo, monetarna politika u Europi je definitivno iscrpljena. Dakle, kamatne stope su toliko niske da su već prešle i onu negativnu stranu. Tako da se kroz monetarnu politiku jako toga malo može više napraviti za veću konkurentnost i jačanje europskog gospodarstva. I zato je vjerojatno ta ideja da se mora kroz fiskalnu politiku, ali ja bih rekao ne samo kroz fiskalnu politiku, nego i kroz strukturnu politiku ići prema
jačanju konkurentnosti europske, a tako isto i hrvatske ekonomije. Evo, ovaj proces ulaska Hrvatske u eurozonu sigurno će utjecati na činjenicu da će definitivna, ja bih rekao, stabilizacija ili bolje rečeno utvrđivanje tečaja u Hrvatskoj na neki način odmaknuti taj instrument monetarne politike koji doduše ni do sad nije puno korišten u jačanju konkurentnosti hrvatskog gospodarstva i definitivno onda ostaje upravo taj, ja bih rekao, pojam interne devalvacije koja u sebi sublimira puno toga, ali najviše u smislu fiskalnih mjera, rasterećenja, dakle prije svega poreznog rasterećenja gospodarstva, ali i onih mjera koje će omogućiti to porezno rasterećenje, a to su reforme. Dakle, taj javni sektor cijelo vrijeme spominjemo kao ogroman. Evo, danas čujem, ljudi jako puno pričaju o tome da kada javnom sektoru dodate onaj dio privatnog sektora, dakle gospodarstva, koji direktno i indirektno ovisi o javnom sektoru, to se penje do nekakve ogromne brojke od 70% javno uvjetovanog gospodarskog sustava u Hrvatskoj, što je zaista neodrživo. I upravo u tom smislu moramo tražiti određena rješenja i osloboditi jedan veći prostor za slobodu djelovanja tvrtki, poduzeća, poduzetnika, omogućiti im dakle lakše poslovanje. Jer vidite, mi smo sada u jednoj situaciji gdje zapravo ta globalna konkurencija pritišće tu cjenovnu komponentu i vi de facto ne možete narasle troškove na bilo koji način kompenzirati kroz veće cijene. I onda jedino što vam ostaje da recimo isplaćujete veće plaće ili pokrivate neke druge troškove, a to je da se odričete profita, a odricanje poduzetnika od profita u konačnici rezultira malim investicijama. Tako smo u prošloj godini imali svega negdje oko 25 milijardi kuna, barem prema podacima FINE, novih investicija, novih ulaganja, što je daleko, daleko ispod razine koju smo imali recimo 2008. prije gospodarske krize. Gospodine Saviću, hoćete komentirati ove podatke koje smo sad čuli od gospodina Savića? Mogu samo nadopuniti, odnosno nadovezati se da puno toga je zadnje godine napravljeno kad govorimo i o rasterećenju poduzetnika, stvaranju investicijske klime, općenito stabilizaciji javnih financija, što stvara jako dobar temelj, odnosno nastavak interesa i mogućnosti ulaganja u Hrvatsku. 2019. dakle ove godine i sami znate da je Hrvatska vratila investicijski kreditni rating po dvije od tri najvažnije svjetske kreditne rating agencije. Već neko vrijeme bilježimo proračunski suficit i to su stvari neke bitne pretpostavke koje opet daju i dale su mogućnost dodatnog rasterećenja i poduzetnika kroz cijeli niz ukidanja parafiskalnih nameta i rasterećenja u administrativnom smislu. To govorim iz razloga jer ovi par elemenata koje sam spomenuo je stavilo Hrvatsku u situaciju jednog bitnog zahtjeva, malo je prije spomenuto u nekom trenutku ulazak u eurozonu, da nije bilo stabiliziranje javnih financija, dakle poboljšanje uvjeta poslovanja i samih poduzetnika, smanjivanje udjela javnog duga u BDP-u, Hrvatske ne bi bilo u poziciji, kao što je bila prije nekoliko mjeseci, poslati službeni zahtjev, dakle pismo zahtjeva za ulazak u Europski tečajni mehanizam 2, koji je u stvari preduvjet ulaska u eurozonu. To naše pismo namjere prihvaćeno 7. mjesecu. Ono što moram istaknuti jednoglasno od svih država članica eurozone, naše pismo namjere za ulazak u Europski tečajni mehanizam 2 je prihvaćeno. To znači da je Hrvatska trenutno sada u procesu provođenja cijelog niza reformi. Između ostalog one se tiču i administrativnog rasterećenja poduzetnika, dakle najmanje 100 mjera će se donijeti. Nego su stalne kritike iz realnog sektora da zapravo nije napravljeno dovoljno. Kritike možemo sad i pozitivno, znamo koji su problemi, ali sad govorim stvari na koje te problemi se i adresiraju. Dakle, konstantno je vidljiv napredak, konstantno se radi pomaci, konstantno se surađuje s poduzetnicima, u ostalom i okviru ove porezne reforme, odnosno krugova porezne reforme, vidljivo da se puno toga učinilo da rastereti poduzetnike od pritiska, od smanjivanja poreza na dobit pa drugi stvari. Ali ono što hoću reći, sada je Hrvatska u situaciji da na temelju toga što je napravljeno provodi čitav niz mjera koje mora provesti do sredine iduće godine kako bi bili spremni za ulazak, zahtjev za ulazak u europski tečajni mehanizam u kojemu i nadalje moramo zadržati i stabilnost cijena, stabilnost javnih financija, stabilnost državnog proračuna kako bi Hrvatska bila formalno u poziciji za 2,5 do 3 godine
dati zahtjev za ulazak u eurozonu. Sami poduzetnici znaju jako dobro koliko ulazak u eurozonu dodatno olakšava njihovo poslovanje i prema analizama Hrvatske gospodarske komore i drugih nekih institucija je vidljivo da ogromna većina poduzetnika podržava te napore, pogotovo izvoznici koji su pitali. Dakle, to je stvari rezultat cijelog niza napora da uopće bude Hrvatska u situaciji da nakon 15 godina bude prva država koja uopće može tražiti ulazak u europski tečajni mehanizam. Neke države su to pokušale, poput recimo Bugarske koja je daleko, daleko iza nas. Dakle, ugrubo postoje dakle i reformske aktivnosti i potezi. Naravno, treba još puno napraviti. Međutim, kad se vidi što je do sada učinjeno, to je jedan jako veliki pomak. Gospodine Bago, je li jedan jako veliki pomak? Pa ja mislim da je. Naime, postoje dva cilja, ako sam shvatio ciljeve vlade, i oba cilja su za hrvatsko gospodarstvo iznimno važna. Jedan je cilj ulazak u eurozonu. Dakle, to je za nas iznimno bitno, jer jedan, ne samo jedan, nego cijeli niz rizika nestaje i kapital nam postaje jeftiniji. I drugo što ovdje nije spomenuto, mislim da je vrlo važno spomenuti ulazak u Schengen. Naime, svjedoci smo, kogod putuje, vidjet će, ljuti se ako čeka pola sata, sat ili dva, ali isto tako nepregledne kolone kamiona iz Hrvatske u Europsku zajednicu i nazad. Dakle, ako računate na to da mi gdje izvozimo, da nama 18 sati prosječno treba od mjesta iz Hrvatske gdje roba krene do odredišta prosjeke, 18 sati. Onda nekoliko dana čekanja na granici, znate šta to znači? To je gubitak vremena, to je pitanje da li mi možemo poljoprivredno-prehrambene svježe proizvode izvoziti i tako dalje i tako dalje. Dakle, te dvije stvari su svakako za pozdraviti kao ciljevi i to bi trebali biti ciljevi svih vlada, svake vlade. Ja se nadam da ćemo ući to prije, ali ako ne uđemo, dakle, u nekoj budućnosti. Ono što je problem s čim se Hrvatska susreće, to je visoka birokratiziranost Europske zajednice. Dakle, mi imamo situaciju da se iz Europske zajednice vrlo birokratski odnosi prema svemu, pa i prema gospodarstvu. Dakle, sve se propisuje, sve se definira. Mi razgovaramo o tome kako i na koji način pokrenuti gospodarstvo. I kreće cijeli niz mjera, vlada pokreće poduzetništvo i tako dalje i tako dalje. Ali zapravo to poduzetništvo mora biti oslobođeno mnogih stega koje se nameću ne toliko iz Hrvatske nego iz Europske zajednice. A u Hrvatskoj imate slobodu, mislite? Pa u okvirima koji jesu. Tu je opet više slojna priča. Dakle, ako dođete kod vlade, imate svu podršku, međutim, vlada nije operativno tijelo koje će vam pomoći. I nije baš nešto što vam može puno pomoći osim prvih jedan ili dva koraka. Ali kad vi dođete negdje u lokalnu zajednicu, tu nastaje enigma. Gospodine Šonje, istraživanje koje je provedeno Eurobarometar redovito ispitivanjima stajališta poslovnog okruženja, poslovnog sektora, provedeno upravo nedavno objavljeno ovih dana, 7700 tvrtki u EU obuhvaćeno, 300 iz Hrvatske, pa među ostalim, među problemima koje su redom prepoznali među tim tvrtkama, 6 od 10 tvrtki Unije smatra da su porezne stope, brze promjene zakona i politika, složeni administrativni poslovi, njihovi najveći problemi u poslovanju. Klasične hrvatske boljke. 70% hrvatskih tvrtki se složilo s ovim tvrdnjama da su to najveći problemi. Mi moramo znati kad govorimo o tim opterećenjima i rasterećenjima da vam je to otprilike kao da nekome date vreću od 50 kila i kažete trči, a onda mu kažete vrati ovo od 50, evo ti od 40 kila pa trči i utrkuj se sa drugima. Šta hoću reći? Mi smo pred... Koliko kila mi imamo sada? Mi smo dobrih 40 viška. Znači, mi smo do 2012. godine ukupno u sve naše proračune, centralne države, lokalne proračune, izvan proračunske fondove, skupljali otprilike 3% BDP-a manje nego što skupljamo sada nakon svih ovih rasterećenja. Hrvatska, kad se zbroji taj iznos ukupnih javnih prihoda, koji je 46% BDP-a, u srednjoj i istočnoj Europi nema zemlje koja ima tako visok omjer. Dakle, je, napravljeno je nešto sa rasterećenjima od 2017. do danas, ali smo samo onaj veliki teret od 50 smanjili na 40. I mi još uvijek nemamo osnovu za tu našu konkurentnost. Kako doći do 30? Tu su porezi i doprinosi jedan faktor.
Drugi faktor je skupoća regulative i cijena vremena koja vam je potrebno da sa javnom administracijom obavite neki posao, od dozvola pa do svih drugih stvari koje poduzetnike muče. Dakle, to je drugi faktor. I treći vam je, možda i najvažniji po mom mišljenju, izrazito neefikasan sustav državnih poduzeća koja uglavnom služe politici za razmještanje kadrova, jel? A ne prvenstveno za podizanje efikasnosti i dizanje investicija ukupnog gospodarstva. Rezultat svega toga je taj da su investicije u Hrvatskoj još uvijek niske, a posebno, nažalost, korporativne investicije su niske. Hoće EU fondovi sada pomoći? Hoće. Zadržat će nas jedno, dvije, tri godine, možda čak će oni donijeti, pogotovo u investicijskom smislu, nešto. Ali znate, nitko se na EU fondovima nije dugoročno razvio. I Portugal, i Grčka, svi su oni imali EU fondove, a dugoročno vam presuđuje investicije privatnog sektora u efikasne nove proizvodnje i inovacije, o čemu je također bilo govora. A tu još uvijek jako šepamo, jer je teret prevelik. Gospodine Saviću, hoćemo li smanjiti taj teret? Doduše, mandat ove vlade polako se približava i kraju. Već ga mi smanjimo, ovo što je spomenuto, ova druga točka je vezana, uglavnom, ako sam dobro shvatio, uz administrativno rasterećenje. Dakle, vlada je u konstantnoj komunikaciji s poduzetnicima, detektiranju nekoliko valova, cijeli set aktivnosti koje dodatno administrativno opterećuju poduzetnike i postoje i planovi i konkretne aktivnosti. Ali jeste li dovoljno brzi u tome? Bitna je efikasnost. Ja smatram da uvijek nije dovoljno brzo, međutim, pokazatelji su jako dobri. U kontekstu ulaska u eurozonu, dakle priprema eurozonu, mi smo se čak i obvezali kao država u našem pismu namjere da ćemo konkretno u ovom procesu približavanja ukinuti najmanje 100 tih administrativnih opterećenja koje muče poduzetnike. Ima ih naravno puno više. Dakle, na tome se radi, ono što je bitno, se radi u kontaktu s poduzetnicima i definiranje tih administrativnih rasterećenja, a kasnije još i parafiskalnih nameta koji nepotrebno opterećuju gospodarstvo. To je jedan kontinuirani proces. Tih mjera ima jako puno problema, jako puno i sektora jako puno. Ali mogu potvrditi da Ministarstvo gospodarstva jako intenzivno radi upravo na tome. Gospođa Švaljek, vlada očekuje dakle taj rast koji je također potvrđuje i Hrvatska narodna banka od oko 3% iduće godine. S obzirom na okruženje koje usporava, čuli smo brojke koje se očekuju u Uniji i na globalnoj razini. Jeste li optimistični sa svojim procjenama? Ili? Pa, s obzirom da su predviđanja za sljedeću godinu donedavno bila nešto niža, sad smo ih opet pomalo podigli, otprilike 2,8, negdje prema 3% za sljedeću godinu. To su prilično dobra očekivanja. Negdje u gornjoj polovici kada se uspoređujemo sa zemljama Europske unije. No, s druge strane, naravno da uvijek bi očekivali više i nadali se više. Mislim da je dobro za sljedeću godinu to što smo se obavezali na ove mjere, dakle u 19 mjera u 6 područja, i tako ulazimo u zapravo izbornu godinu koja je inače dosta nezgodna za provedbu reformi, ipak sa nekim obećanjem reformi, i mislim da je to svakako neka dobra stvar za sljedeću godinu. Što Birači se tiče, baš ne vole obećanja, radi bi konkretno. Da, što se tiče okruženja, da, tu smo bili prilično smo se bojali toga kakvo će biti okruženje za sljedeću godinu. Naime, Njemačka je brila praktički pred ulaskom u tehničku recesiju. Njemačka, Italija, Slovenija su naši najvažniji trgovinski partneri, čine otprilike 3/4 cjelokupne trgovine sa Hrvatskom, a te zemlje nismo očekivali baš neki značajniji rast za sljedeću godinu, no sada pokazatelji za treći kvartal 2019. godine pokazuju da je Njemačka izbjegla ulazak u recesiju, i za sljedeću godinu su očekivanja nešto malo povoljnija nego za ovu godinu. Isto tako i Italija će imati nisku, ali pozitivnu stopu rasta, Slovenija otprilike istu kao i ove godine,
Tako da ovo okruženje ipak neće biti tako nepovoljno kao što smo možda se i pribojavali da će biti, što govori da bi i dalje stope rasta izvoza mogle biti relativno značajne, negdje otprilike oko 4%, i onda zahvaljujući tom izvozu očekujemo i taj rast, odnosno povećanje stope rasta sa do sada očekivanih na nešto veću stopu za sljedeću godinu. No, osobna potrošnja će i dalje biti glavni generator rasta. Osobna potrošnja zapravo se bazira na ovom vrlo velikom potrošačkom optimizmu koji i dalje vlada, koji je potpomognut visokom zaposlenošću, odnosno porastom zaposlenosti, niskom stopom nezaposlenosti koju očekujemo i da će padati u sljedećoj godini. Plaće, kao što znamo, rastu u javnom sektoru, očekuje se i određeno povećanje rasta plaća u privatnom sektoru. Tako da vrlo malo do duše. Da, cjelokupno to okruženje je povoljno po osobnu potrošnju koja će, kao što sam rekla, biti glavni generator rasta. Nažalost, investicije se uglavnom baziraju na investicijama javnog sektora. To su investicije koje se financiraju sredstvima iz EU fondova. Bilo bi bolje da očekujemo nešto intenzivnije investicije privatnog sektora, no te investicije očito ovise i o tome kakva je percepcija privatnog sektora u pogledu cjelokupnog okruženja i je li privatni sektor potaknut tim okruženjem na investiranje. Idemo samo trend do Splita čuti gospodina Grčića. Gospodine Grčiću, evo čujete razmišljanja Vlade i Hrvatske narodne banke. Vi se slažete, ne slažete. Jeste li vi optimistični kao što je Vlada optimistična o toj stopi rasta od oko 3% i uvjetima koji će biti u Hrvatskoj? Pa ja mislim da ćemo se mi zadržati tu negdje u okvirima između 2,6 i 3% rasta u idućoj godini. Međutim, ključno je pitanje da li je to dovoljno i koliko će to dugo trajati. Jer vidite da je sama vlada u nekim svojim projekcijama makroekonomskim govori da će taj rast i dalje usporavati. Tako da moramo zapravo postaviti pitanje doista kako dalje. Po meni, dakle, mislim da je kolega Šonje jako dobro identificirao ključne probleme u ovom trenutku, a ono što je zapravo jedna nova tema i jedna otvorena rasprava, kako hrvatsko gospodarstvo uopće može dalje postizati ozbiljne stope rasta, a da to nije na bazi ekscesa, da to nije na bazi, ne znam, EU fondova koji su negdje 10 milijardi kuna investicija godišnje, što u odnosu, kažem, na te predkrizne brojke od nekih 90, 95 milijardi kuna ukupnih investicija nije nešto. Prema tome, to ne može biti trajni izvor gospodarskog rasta u Hrvatskoj. Mislim da se treba orijentirati prije svega na jačanje produktivnosti ovih djelatnosti, ovih sektora, ovih industrija koje sada djeluju u Hrvatskoj, ali nema istinskog pomaka i transformacije gospodarstva ako ne dođe do ovoga što svi zapravo pričaju, a niko ne govori za sada kako, a to je transformacija prema nekim sektorima koji nose veću dodanu vrijednost i koji nose neka bolje plaćena radna mjesta sa kvalificiranijim ljudima. I to je ono što zapravo Europa želi postići, ali to je ono što i Hrvatska mora gledati kao svoju budućnost u godinama koje su ispred nas. Gospodine Saviću, jesu li to sektori identificirani onda prema kojima bismo mi onda htjeli napredovati, kao što kažete? Da, naravno, postoji cijeli niz sektora i naravno da postoji cijeli niz načina kako se sektorima pomaže, između ostaloga i korištenjem EU fondova, ali postoji cijeli niz mogućnosti koji se mogu koristiti i za poduzetnike. Hrvatska je trenutno u ovoj financijskoj proračunskoj perspektivi Europske unije, dakle 2014-2020, već isplatila preko 3,1 milijardu eura sredstava iz EU fondova u Hrvatskoj. Hrvatskoj je došlo na konkretne projekte, ugovoreno je iznosom preko 8,4 milijarde eura, to su ogromni iznosi i naravno oni samo doprinose, daju nekakav pozitivan zamah. Međutim, prema analizama koje su rađene u slučaju korištenja punog potencijala fondova Europske unije u državama poput Hrvatske, države istočne središnje Europe, to bi moglo značiti dodatnih 2 do 3% boda na gospodarski rast. Dakle, to je jedan dodatak koji naravno pomaže, pogotovo u ovoj fazi u kojoj je Hrvatska bila relativno niskih stopa gospodarskih rasta, daje nekakav zamah. I ono što bitno hoću reći, započeli smo današnju temu 2020.
u 2020. ćemo se dogovoriti na razini Europske unije kakav će biti, u kojim iznosima i višegodišnji financijski okvir, dakle za iduću proračunsku perspektivu 2021-2027. I za tu perspektivu se Hrvatska također bori i trudi da iznosi sredstava koji će nam biti dostupni i za regionalni razvoj, i za poljoprivredu i poticaja poljoprivredi bude barem na razini dosadašnje, odnosno da i dalje imamo taj izvor sredstava, naravno uz cijeli niz drugih mjera koji ćemo koristiti i koristimo kako bi i rasteretili poduzetnike na takav način dodatno povećali gospodarski rast. Imamo 4 minute do kraja. Pogledajmo komentare naših gledatelja koji smo pitali je li napredovalo poslovanje, odnosno uvjeti poslovanja u Hrvatskoj ove godine. Ana Godanj kaže ne. Još je više papira nego posla. Građevinska dozvola još se uvijek čeka cca godinu dana. Banke gore nego što su bile. Marijan Lucić, uvjeti će se promijeniti kad prevlada što znaš, a ne koga znaš. Kapital ne trpi birokraciju. Država mora pomoći poslodavcu, a ne sprječavati. Ja sa svojim novcem i znanjem želim raditi na svoj način, a ne na tuđi, to jest državni. Marija Prusina, ne velika papirologija, velika izdvajanja za državu čiji aparat ne funkcionira. Slobodan Šarić, sigurno idemo silaznom putanjom, kako nemamo čisto pravosuđe, ulagači nemaju povjerenja u državu jer smo rizični, doći će samo oni koji novac mogu okrenuti na brzinu ili ga oprati drugi nitko. Toni Bekavac, po mom mišljenju ne jer političari nemaju političke volje da naprave strukturne reforme, a ulaganje u turizam može nam se jedanput obiti o glavu jer to je jedna od najosjetljivijih grana na svijetu. Eto tako kažu naši gledatelji. Idemo prema vašim zaključnim razmišljanjima. 2020. godina zapravo kakva bi u Hrvatskoj trebala biti i kako je očekujemo. Najprije ćemo čuti gospodina Grčića. Gospodine Grčiću, 30 vaših sekundi. Pa evo, ja se zalažem za ono što sam malo prije rekao. Dakle, da bi mi uspjeli naše poduzetnike poduprijeti u njihovim naporima, jednostavno vlada se mora okrenuti konačno prema tim reformama. Ja ovdje slušam puno tih hvalospjeva o nekakvim strukturnim reformama, međutim nisam htio biti provokativan i pitati, dajte molim vas nabrojite mi jednu, dvije ili tri ozbiljne reforme koje su napravljene u mandatu ove vlade zadnje 3 godine. Dakle, reformi definitivno nema, javni sektor je dapače nabujao, prevelik je, ogroman, ne može se stvarno porezno rasteretiti ni građane, ni poduzeća i tu je naš ključni problem. Prema tome, vlada mora zaista, ja sam svjestan da u idućoj godini ne možemo očekivati nikakve bitne pomake, jer je iduća godina opet izborna, ali novi mandat, nova vlada mora se zaista uhvatiti sa ozbiljnim reformama i ne gledati kratkoročne političke interese, nego jednostavno napraviti za ovu zemlju jedan ključni iskorak. Hvala vam lijepa. Gospodine Bago. Pa mislim da će sljedeća godina biti iznimno teška godina. Spominjano je Njemačka, činjenica da je industrijska proizvodnja Njemačke u prvih 11 mjeseci pala 5,4% samo prošli mjesec, pretprošli mjesec. I prošli mjesec imamo pad prošlog mjeseca za 1,4%. S druge strane, to znači da će i profit koji će naši izvoznici ostvarivati na ta tržišta biti manji. To znači da će i mogućnost investiranja biti manja. Dodatno imamo povećanje plaća, otprilike 2-3% prosječno. Sve to isto tako će djelovati na profit, s tim što ja smatram da je nužno povećanje plaća, dakle da ne bi bilo zabune. Ali to sve skupa će stvoriti jednu situaciju koja je vrlo teška. I još jedna vrlo važna stvar. Dakle, donedavno je bitka bila za to da se povuče što više novaca iz Europe, Europske zajednice. Danas, ja mislim da bi sljedeća godina trebala biti godina mjerenja efikasnosti tog novca, da nam se ne desi Portugal po kojem je... Hvala vam lijepa, gospođa Švaljek. Lijepo je bilo vidjeti kako su građani unisoni i kako svi prepoznaju da je u biti velika glomazna država jedna od prepreka daljem rastu. Za 2020. godinu ja očekujem da uspješno obavimo sve zadatke koje smo si sami zadali i uđemo u europski tečajni mehanizam, znači da uđemo na put za eurozonu, a za u buduće mogu reći da očekujem da će se vlada koja gotovo bude pozabaviti teškim reformama, reformom pravosuđa, smanjiti javni sektor, provesti teritorijalni preustroj i osim toga da ćemo svi skupa reafirmirati rad, znanje i izvrsnost. Hvala vam lijepa, gospodin Šonje.
Mislim da bi vrlo je malo važno da li ćemo mi sljedeće godine rasti 1% bod brže ili sporije. Pravo pitanje je kako da mi do 2030. rastemo najmanje 3, a po mogućnosti 3,5% godišnje u prosjeku, što bi bio neki minimum da se naši ljudi počnu vraćati koji su se iselili u zadnjih 10 godina. A za to rasterećenja, reforme javne administracije, regulacije i naročito pravosuđa, i sređivanje stanja u državnim poduzećima, depolitizacija, profesionalizacija i djelomična privatizacija. Hvala lijepa, gospodin Savić. Pa prilično me iznenadilo kad sam čuo gospodina Grčića da baš se ne rade nikakve reforme, niti će se ovoga raditi, da pače. To nije prihvatljivo. Ima puno toga što se napravilo, puno toga što se radi čak i u idućoj izbornoj godini. Evo, nekoliko puta bilo je riječi o RM2 mehanizmu ulasku u eurozonu. Mi smo se kao vlade, kao država obvezali na provedbu 19 mjera. U tom kontekstu svih 19 mjera bit će provedeno iduće godine, tako da ovoga postoji jako puno i reformskih aktivnosti i ove i iduće godine. To će sigurno vidjeti i osjetiti sami građani i poduzeće. Hvala vam lijepa. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama večeras. Želim vam ugodnu večer s programe Hrvatske radio televizije.